Dobar dan, srdačno vas pozdravljam. Hvala što ste došli na ovu pres konferenciju. Naime, nalazimo se na početku novog mandata, novog saziva Hrvatskog sabora, ali uskoro će krenuti novi saziv Europskog parlamenta i formiranje drugih tijela na razini Europske unije. Prilika je to da pokušamo formirati nove oblike međusobne suradnje i povezivanja naših nacionalnih tijela sa onim tijelima na razini Europske unije. Naime, temelj europskog zajedništva i kohezije je oduvijek bila vladavina prava i ispravno funkcioniranje demokratskog sustava u cjelini s posebnim naglaskom na neovisnost pravosuđa. Sve su to teme i područja koje su u Hrvatskoj ozbiljno ugrožene. Za 2022. godinu i 2023. godinu Europska komisija je izradila svoje izvješće o vladavini prava u svim državama članicama, pa tako i u Republici Hrvatskoj, a kada se ono detaljno iščitava, vidi se da je sve ono što je analizirano u prevelikoj mjeri i u prevelikoj dozi ublaženo u odnosu na naše stvarne probleme i na stvarno stanje. To na neki način upućuje na zaključak da su očito sve informacije o tome što se u Hrvatskoj događa i sve analize, sve odgovore na dostavljene upitnike radila tijela koja su pod kontrolom vladajuće stranke. I to naravno nije dobro i šteti interesima svih naših građana. Smatram da bi u ovom sazivu naša nadležna saborska tijela, tu prvenstveno mislim na Antikorupcijsko vijeće i na Odbor za pravosuđe, trebala preuzeti proaktivnu ulogu te se izboriti za to da i sama participiraju u dostavljanju svojeg viđenja stvari. To će posebno biti aktualno sada kada Ivan Turudić stupi na dužnost novog glavnog državnog odvjetnika i kada počnu prvi problemi sa preuzimanjem spisa iz djelokruga rada i nadležnosti EPPO-a, tamo gdje to kuca i na vrata samog Andreja Plenkovića. Europska unija ima neke zaštitne mehanizme kada vidi da su stvari u pojedinoj državi članici otišle predaleko, pa tako primjerice ima mehanizam uvjetovanosti kada vidi da su ugroženi financijski interesi Europe u načinu korištenja njihovih fondova, može uskratiti ta sredstva, ali tamo gdje oni temeljni mehanizmi u pravosuđu ne funkcioniraju, u jednom vrlo složenom postupku može doći i do gubitka prava glasa pojedine članice u nekim europskim tijelima. Naravno da nitko ne želi da Hrvatska uđe u neke procedure i postupke kroz koje su nedavno prošli Mađarska i Poljska, ali isto tako moramo priznati da Hrvatska ima problem i moramo ga početi na neki način rješavati. Također i izvješća koja smo raspravljali u ovom prvom radnom tjednu Hrvatskog sabora pokazuju da brojne institucije očito funkcioniraju ili reda radi ili su tu da na neki način pokrivaju i štite interese vladajuće stranke. Od HNB-a, od Državnog ureda za reviziju, Hrvatske radiotelevizije, ta tijela i brojna druga očito traže jednu opsežnu rekonstrukciju svog djelokruga rada i nadležnosti, ali i načina njihove kontrole. Sve su to teme koje u širem smislu su obuhvaćene područjem borbe protiv korupcije, a bez podrške Europske unije i njenih nadležnih tijela Hrvatska se u ovakvom političkom establishmentu kakav je sada došao na vlast, neće moći izboriti za to da ona temeljna prava i interesi građana budu ostvareni u praksi. Ovo je ujedno i najava tema s kojima ću se baviti u ovom sazivu. Početkom prošlog uputila sam u proceduru strategiju suzbijanja korupcije koja nažalost nikada nije mogla doći na dnevni red. No u ovom sazivu, s obzirom na to da smo u međuvremenu po svim standardima pali debelo ispod crte kakva je bila potrebna u trenutku kada je Hrvatska pristupala Europskoj uniji, u ovom sazivu predlagat ću konkretne prijedloge i inicijative koje predstavljaju razradu svih onih krupnih reformskih koraka koje je Hrvatska davnih dana morala poduzeti. Evo, kratko i jasno, ako ima pitanja, vrlo rado ću na njih odgovoriti.